Znači, ja se zaista slažem sa županom kada on priča i govori da iza nas postoji i ostaju samo tragovi i rezultati našeg rada, a da je sve ostalo nebitno, da je sve ostalo stvar dojma i stvar osobnog dojma, što se u dijelu i slaže. I naravno slažem se sa time da je zaista potrebno zajedništvo na području Istarske županije, a oko zajedničkih strateških projekata. Pošto sam sudionik povijesti već 20 godina i bio sam jedini na IDS-u gradonačelnik, znam da to nije baš tako. Slažem se isto da je za javni posao puno potrebno puno kompetentnih ljudi do kojih je zaista teško doći. I mi svi zajedno, sve političke opcije u Istarskoj županiji, imamo problem. I to je naš realni problem i o tome trebamo isto tako razgovarati i međusobno komunicirati. To je jedini način da dođemo do toga ako želimo. Međutim, ono što se ne slažem, što je činjenica, a činjenica je da je upravo župan predvodnik suprotne politike, odnosno njegov modus operandi. Jer kao što uvijek govorim, politika je radi dojam. Njegov dojam je vrlo kvalitetan. Vidi se da ima pomanjkanje u zadnje vrijeme PR agencije jer izjavljuje neke stvari koje ga nisu tako podučavali, ja na njegovom mjestu ne bih izjavljivo, ali vrlo dobro radi svoj posao. A kad se tiče dojma rada, onda ću se pokušati prisjetiti tri strateška traga njegovog 15-20-godišnjeg rada. Evo tri primjera strateških. Zbog njegovih osobnih pogrešaka mi danas nemamo ni stratešku, ni održivi razvoj Istre, ako zaista želimo o tome razmišljati na taj način. A prije svega se to odnosi zbog nečinjenja župana kad je mogao činiti, a koristi samo prigodne svečanosti, kao što je bio jučer dan statuta, da spomene bespravnu izgradnju. Bespravna izgradnja je jedan kompleksan problem kojeg nećemo mi riješiti ni sa jednom tiskovnom konferencijom, ni u roku godinu dana. Ali ako šutimo i budemo pasivni, ona će nas jednostavno okupirati kao što nas okupira svaki dan. A rezultat toga nije održivi razvoj Istre, nego svakodnevni životni problemi koji se tiču svih nas koji živimo u Istri. Išao sam malo pogledati da vidim ko uopće sjedi u tom upravnom vijeću lučke uprave, koje imenuje županijska skupština, a na prijedlog župana Istarske županije. I zapravo ono što sam vidio govori samo za sebe, a to je da je nažalost lučka uprava Rovinj zapravo jedna IDS-ova prčija u kojem praktički cijelo predsjedništvo sjedi. Široj istarskoj javnosti ta imena nisu poznata, stoga ću ih ja pročitati. Dakle, na čelu upravnog vijeća lučke uprave Rovinj nalazi se Marčelo Vohorović, inače predsjednik IDS-a Rovinj. U upravnom vijeću nalazi se Jedi Mendica, član predsjedništva IDS-a Rovinja. A kao treći član u ime županije nalazi se i Milan Mihovilović, predsjednik IDS-a Rovinjštine. Ako zanemarimo jedinog četvrtog člana koji je predstavnik ministarstva po sili zakona, dolazimo do petog člana upravnog vijeća lučke uprave Rovinj kao predstavnik koncesionara, a to je Želimir Laginja, predsjednik uprave Rovinjskog komunalnog servisa i još jedan član predsjedništva IDS-a Rovinj. Nota bene, samim uvidom u imovinsku karticu gospodina Laginja vidi se da je isti u sukobu interesa, zbog čega je odmah tijekom dana i prijavljen povjerenstvo za sukob interesa, jer kao predsjednik uprave komunalnog društva ne može biti član drugog upravnog vijeća ili nadzornog odbora. Stoga očekujemo od plesača lakih nota župana Borisa Miletića da podhitno pokrene smjenu upravnog vijeća lučke uprave Rovinj, da tamo sjede stručni ljudi, a ne isključivo članovi predsjedništva rovinjskog IDS-a. A što se tiče samog ravnatelja lučke uprave, pozdravljamo njegovu ostavku, naravno kao nekakav moralan čin, iako mislim da s obzirom na pokušaj prijevare će imati i drugih problema u životu od same ostavke. Evo, toliko od nas, ukoliko imate pitanje, stojimo na raspolaganju. Po pitanju li podstanova, koji su te tri osobe? Koji su te tri osobe? Kako se zove? Dvije nisu otkrivene.
A znate da postoje? Da. Da, zato što je čak i gradonačelnik izjavio u medijima da nisu navedeni imenom i prezimenom zato što žalbeni postupak još traje. Nakon što se okonča žalbeni postupak, mislim, ukoliko se žalba prihvati, onda se ne može objaviti njihovo ime. A treća osoba je? Ravnateljski treća.